Dobar vam dan, poštovani gledatelji, pratite Otvoreni studio. Rak dojke najčešća je zloćudna bolest kod žena, pri čemu godišnje od nje oboli oko 2500 pripadnica ženske populacije, a prema stopi smrtnosti od ove bolesti Hrvatska je među najvišima u Europi. Kako bi se ukazalo na važnost prevencije i ranog otkrivanja raka dojke, i ove godine diljem Lijepe naše, pa tako i u Osijeku, obilježit će se Dan narcisa. A više detalja o tome otkriće nam naši gosti Nikola Kraljik i Iva Čurak. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, dobro. Hvala na pozivu i veliki pozdrav našim gledateljicama, ali i gledateljima. Ove subote nam je Dan narcisa. Što možemo očekivati od aktivnosti? Od aktivnosti planiralo se u našem klubu da žene dođu na Trg Ante Starčevića s podjelom narcisa, da nam građani se obrate, građanke da nas podrže, da vide da smo mi tu. Jednostavno da se svijest pobudi da su žene oboljele aktivne. Kakav je do sada bio interes? Dolazili ljudi ili je slabo onako? Dosta dobar, dosta dobar. Godinama se to razvijalo, nije u početku bilo tako. Međutim, kasnije normalno ljudi su dolazili. Je 28 godina kada je prva akcija narcisa počela uopće u Hrvatskoj, pa tako i u gradu Osijeku. Tada je već počela praktički intencija malo kasnije. Bilo nas je šačica ljudi tada. Da. I onda se to razvijalo da bi to u stvari prevencija raka dojke. To što je Dan narcisa u Republici Hrvatskoj, koji je inače ispred Hrvatske lige, pa konkretno ispred nevladine udruge koje ja dolazim, a to je sa velikom tradicijom Gradska liga protiv raka, čiji sam ja tajnik, koja je rođena 1966. godine, dakle puno ranije nego i ja. Odmah iza Hrvatske lige, koju je akademik Padovan osnovao, kada je skupio iskustva iz svijeta, gdje je odlazio na edukacije i tako dalje, jedno veliko ime hrvatske medicine, tada su počele aktivnosti u prevenciji i naročito je u 28. godina će biti sada u subotu da se mi bavimo pojmom raka dojke i što mi to možemo napraviti. I puno smo toga rađali u ovome gradu, mnoge ideje, pa i nacionalni program, i krenile su ideje upravo iz grada Osijeka. Uz potporu naravno i kolega diljem Hrvatske, to su tada bili moji profesori, oni su danas umirovljeni. Mi tu mlađi tada smo se priključili, evo i Mame klub je nastao iz lige izrastao, a ja ću reći da se ja taj zločinac, nije osoba trenutno živa, ali je tu istinu prenijela predsjednici, dakle oko u oko. Ja sam taj zločinac koji je kriv zašto oni postoje kao samostalna udruga, jer poslije jedne večeri jednog sastanka ja sam pokojnoj gospođi Anici Šibili, koja je bila prekrasna isto predsjednica, vrlo predana, vrlo susretljiva, vrlo suradljiva, predložio da se oni izdvoje iz lige i da krenu svojim putem, da se šire mogu razvijati, i upravo se to dogodilo. Iz tog čeda narastao je danas jedan veliki stup koji u stvari je i nositelj aktivnosti lige ovoga trenutka. Malo ćemo se dotaknuti vaših aktivnosti nešto kasnije, no prije toga moramo se dotaknuti naravno problematike ove bolesti i toga tko sudjeluje u organizaciji Dana narcisa i zašto ga je važno obilježiti. Koja je ono prva stvar zašto moramo na tome sudjelovati? Zašto moramo? Moramo zato da upravo to da pobudimo svijest građanki, znaju zašto dolaze jer im postoje leci, mi to podijelimo po gradu. Uglavnom to Mama klub u suradnji sa zavodom, je li tako? Tako, mi koordiniram, ja osobno ovom cijelom pričom. Da, uglavnom to klub organizira i dođemo na trg. Žene trebaju da nas podrže, odnosno mi trebamo da kažemo da smo oboljele, da smo žive i da smo tu. E, bravo, to je upravo gospođa Ivana rekla i ona nije slučajno danas sa nama. To je najvažnije, da. Jer ako mi to o tom ne pričamo, to će uvijek biti tabu tema, bit će tajna. Ljudi će se bojati, strah će ih pojesti. Ja mislim da je strah najveći neprijatelj čovjeku. I sad vidite, upravo u zadnjih 4-5 godina Svjetska zdravstvena i kancerološka organizacija, pa i Svjetska zdravstvena, za svjetski dan ili borbe protiv raka 4. veljaču, ili to stavi nekad i kao light motiv za svjetski dan zdravlja, koji je, znamo zašto, jer je naš Andrija Štampar tamo predsjedavao skupštinom kada se 7.4. je bila skupština glavna osnivačka. Dakle, događa se to da se ti tabuji, strahovi, neznanje na prvome mjestu i ta nonšalancija kod ljudi iz nekih svojih predrasuda i nekih neprihvaćanja, nitko ne želi zlo. Čovjek je rođen kao hedonista, samo treba biti umjeren u tome i znati prilagoditi sebi sve. Mi imamo ogromnu pojavu, imamo doista predrasuda, jedne nonšalancije kod naših sada sugrađanki. Nije ih za osuditi, ali one pripadaju jednome društvenom miljeu. U ovom društvu je danas sve postalo lila. Sve igranka,
ali ozbiljnosti nam treba. I upravo evo i ovi podaci govore da naše stanovništvo stari, da žene žive duže, u prosjeku 7 do 8 godina, onda je ta matematika vrlo jednostavna. Zato iz godine u godinu broj oboljelih žena se povećava. Brojka ne znači ništa, može biti 30.000 oboljelih žena ako mi njih otkrijemo u in situ varijanti kada je on učahuren, nije više, on je zarobljen i mi smo ga ulovili, tu ženu spasili, ili otkrijemo u najranijoj fazi kada je izlječenje 100%. Zato je gospođa Iva živi svjedok jedne krvave borbe kroz nekoliko desetljeća s ovom bolesti. Od 1991. godine. Pazite, znači, 30, o čemu se razgovaramo? 33 godine. Dakle, netko ko je tada rođen je danas obiteljski čovjek, ima djecu koja idu u osnovnu školu. Ona naprosto je živi svjedok i brojne naše žene koje su u klubu svjedoci preživljenja od te bolesti ili s njom žive kao kroničnom bolesti, kao što nekog bole leđa. To sad ja pomalo i na šalu prevodim, ali to je tako. Dakle, one su svjedoci da ne treba biti priprost, da treba prihvatiti slovo znanosti i da treba prihvatiti ruku koju smo mi njima pružili. A sve treba u glavi posložiti. Posložiti i odazivati se i tražiti pomoć. Mi prvo imamo problem u društvu da nema kontinuiteta. Hrvatska ne zna šta je trajati. Trajati je najveće bogatstvo. Kad to usadite u nekoga, kao što mi u javnom zdravstvu koji smo zato obrazovani, kažemo loša ili dobra navika. Kada je steknete što ranije u životu, ona kroz život duže traje. Evo, vi ste stekli tu naviku, bili. Pa ja sam morala jako vaša puno, priča bila? Ja sam morala jako puno raditi na tome, jer tih godina, 1991. Mm-hmm. godine, niti je u bolnici bio neki psiholog da bi došao nekom nije bilo pravo mamografa. Niti je bilo mamografa, ništa. 1934. Što bi rekao dr. Tomaš, bili su svi aparati u pelenama. On to tako kaže. Tada je docent Dičić mene učio kako izgleda mamograf. Ja sam 1991. godine sama otkrila svoju tvorevinu prilikom tuširanja, kupanja, pa sam došla na pregled kod doktora Ivančića. Moram ime spomenuti, ako nije, ništa nije zabranjeno. On je bio jedan divan čovjek, međutim on to nije našao. Ipak sam došla na nekakav... Unatoč tome što ste vi osjetili. Tako je, ja sam došla onda na nekakav aparat, tamo su pronašli 2 cm, već to tumor bio veliki, imao i metastazu pazušnu, tako da su i morali lifne čvorove vaditi. Onda je upitna bila i 1992. jer ponovo se nešto, međutim, bila ona dobra. Do 2007. je to sve nekako mirovalo i 2007. sam imala totalnu amputaciju. I od tada imam eto tako, edem ruke. Nosi gospođa Iva na rukvicu koja pomaže da može funkcionirati ruka. Zato što su mi lifni čvorovi izvađeni i limfe ne mogu preuzeti funkciju. E sad, događa još mnogo drugih stvari događa, ali nevezano za ovo, ne znam, želudac, sad sam na pametnim lijekovima jer opet nešto imam. Uglavnom, ja sam sebi u glavi posložila da moja bolest ide sa mnom, da je to moja sudbina, da je to moja staza života, a ja idem jednom, na istoj smo stazi, ali ja se želim biti pobjednik. I sve ovo što smo čuli sada od gospođe Ive, to je stvar prošlosti. Dakle, jednog trošnog aparata iz 1934. godine na koje sam ja kao student gledao kako to izgleda. Gospođa Iva je prošla radikalne operacije. Dolazimo danas u današnjicu. Zračenje, kemoterapiju, sve. Dolazimo u današnjicu gdje se slovom zakonu i prihvaćanjem u našoj struci stvorio multidisciplinarni tim. E, tog smo sretni. E, to je nešto znači, za što smo se mi borili desetljećima, da imamo ambulantu za dojku, da ljudi kad sretni idu na onkologiju, nekad se mamografija radila dole. Pa onda svi misle kad već idem na mamografiju, idem po rak dojke. Dakle, sve te mitove mi moramo i arhitektonski srušiti u glavama vremena ljudi. Danas imamo multidisciplinarni tim gdje već u svjetskoj znanosti imamo veliku blagodat. A to je da čim smo takav tim stvorili, mi već imamo do 20% bolje rezultate. Zašto? Žena, ako je u nacionalnom programu, a to je u dobi od 50 do 69 godina, mi težimo da tu granicu spuštamo i podižemo. Hrvatska mora stvoriti novac i resurs da uhvatimo već i mlađa godišta, jer iz godine u godinu vidimo da nam i mlađe žene oboljevaju. Da, pomiče se ta granica. Puno. I s više starijih koje izlaze iz nacionalnog programa. Znači, ne trebamo čekati 10 godina da nam se groblja napune, nego treba slušati nas što vidimo. Da. I nama i politike i ministarstva treba biti servilna da pitaju što mi to trebamo na terenu. Dakle, hijerarhijski oni jesu gore, ali iz baze ide ono što se treba događati. Što treba. I sad se vraćamo na tim. Dakle, žena više ne hoda sluđena poslije spoznaje kroz krug bolnice da je dobila dijagnozu, nego istog trena bude upućena kada taj tim procijeni što joj treba nakon minimalne obrade,
kada se vidi, onda će se usmjeriti nju na što poštednije zahvate. Odabrat će se ona metoda koja je za nju najučinkovitija. Da, ovo je bilo radikalno, zaista. Ranije je to bilo radikalno. Da, ja kad sam bio na stažu, kad ste držali kuke... Je li ima vremena za paniku? Je li bilo vremena? Panici ne treba biti mjesta. Ne, tu treba biti vrlo trezven. Zato imate tim koji vas vodi. Ako je to kemoterapija, imate krasne doista osoblje na onkologiji, onkološke sestre koje s vama prirede, sve vam objasne. Dakle, to je nešto što je danas blagodat, gdje sad doista čovjek koji je bolestan u centru, u žiži, jer se njemu daje u stvari sva potpora. I tu imamo logistiku, dakle, u tom smjeru danas je taj multidisciplinarni tim dostupan svim manjim centrima u regiji našoj. Dakle, od jedne Vukovarsko-srijemske županije nadalje. A ono što imamo, imamo nacionalni program. E sad dolazimo na tu točku 2006. godine kada je on pokrenut kao prvi nacionalni program u Republici Hrvatskoj. Imali smo dječjih bolesti, puno borbi da se to posloži kako treba. Vi ako nemate sustav dobar, koliko god da znate i da imate volje, ne možete puno napraviti. Istina. Mi smo, što se tiče moje priče, dakle, iscrpili sve mogućnosti. Sada nama trebaju drugi kao pomoć. Prvo, to su naše sugrađanke, ali i naši sugrađani. Zašto spominjem i mušku populaciju? Zato što netom sam dobio sam podatke iz registra. Na 2928 žena u 2021. godini, koje su službeno oficijalno registrirane od ove bolesti u Republici Hrvatskoj, na tu brojku ide i 40 oboljelih muškaraca. Oni su u znatno manjoj mjeri. O tome se vrlo malo govori. Dakle, mi moramo educirati. Meni je to nepojmljivo da kada pričamo o zdravlju iz košarice ili sad iz ove vaze, da čovjek bude toliko zločest, ohol, pomalo, neodgojen i ne prihvaća ruku onu koja mu se pruža, nego on ide birati koji mu je draži. To je pomalo i neukusno. Dakle, ti dobiješ paket, ako si žena, ideš ginekologu, ideš na mamografiju, imaš mogućnost otkriti rano karcinom debelog crijeva. Ako si muško, danas imaš preventivni program za rak pluća. Bolje da imamo visoke cijene cigareta, a niske cijene hrane, da su živimo od istine, a ne od nečega gdje se lažno s figom moramo u džepu. Moramo život posložiti onako kakav je i dostojan čovjeka. Treba nam politička volja. Vidit ću u subotu ko će se od velikih političara pojaviti, ko je spreman dati ruku da nam pomogne, da nas pita što to nama treba. Tu govorim i na ovoj, na lokalnoj razini. Što je s općinskim načelnicima? Zašto mi ne možemo s njima ostvariti kvalitetnu suradnju? Da im obijamo vrata? Što se nama ne jave? Pa učine nešto dobro na terenu. Gdje je tu religija? Hrvatska će sad Uskrs. Kažemo da smo u 80% ljudi su vjernici po zadnjem popisu stanovništva. Zašto nemamo s njima suradnju? Oni su glas naš, kao što je vaša kuća ovoga trenutka. Tako se bori za zdravlje. To je paradigma. E sad, ako ja imam na tom brodu puno rupa, naravno da tonem i veslam u praznom. Dakle, ponavljam, nije slučajno ovaj događaj da je naša županija nakon niza, evo, 20-30 godina borbe sa sustavima, sa idejama, sa praznovjerima, sa otporima, uspjeli smo, recimo, doći na prvo mjesto po ukupnom odazivu. Mi u trenutku smo nešto ispod 62%, što čini, dakle, gotovo 13% više smo snimili žena nego prosjek Hrvatske. To se nije slučajno dogodilo i sad je to jedan zamah koji budi u nama još volju da idemo bliže prema vratima naših građana. Još ćemo jedan resurs iza ovih blagdana uključiti pa da ta priča doista ima jednu lijepu sliku i učinkovitu na terenu, a to je da naše žene budu zdrave, da nam groblja ne budu puna, da jednostavno ti ljudi žive u svojim obiteljima, da su nečije sestre, djeca, majke i bake. Evo, gospođo Iva, moram vas pitati kakve posljedice ostavlja na zdravlje. Vi se borite godinama, ne predajete se. Koliko ta bolest utječe na kvalitetu života? Ta bolest utječe, naravno. Da ona troši organizam, ona troši tu glavi, koliko se kogod složimo, ali opet je to jedna prisutna bubica koja je uvijek crv sumnje. Jer meni se događalo da se to i ponavljalo. Mnogi žene odu, odrade to, operiraju i više im se nikada ne pojavi ništa. I žive kvalitetno. Kako ćete živjeti kvalitetno kad imate otečenu ruku, kad imate problem, kad ne možete napraviti ovo, ne možete napraviti ono. Zato imate podršku. Imam supruga. Imate društvene zajednice, imate obitelj. Da, razmjena iskustva je vjerujem jako bitna, pogotovo i s ljudima kada dolaze. Evo, kao što ste rekli, boje se ljudi pričati o tome. Gospođa Iva je doista školski primjer kako se u paradigmi borbi za javno zdravlje u jednoj zemlji.
treba ponašati. Ona ima vrlo kvalitetnu obitelj, vrlo čvrstu. Kad sam ja bila operirana, imala sam malu djecu. Sad imam veliku djecu i velike unučadi. Tako je. I supruga. Tako da smo mi ostali kompaktni, bez obzira na što nema dojke, što nema ovog, što nema onog. Mi smo obitelj. E, to je najvažnije. Vidite, to je ta podrška. To je ta podrška gdje naše žene budu pogubljene. To su ti strahovi. Da li će se ona nekome sviđati? Ali bude toga. Pazite, ako ste nekome partner, onda tu se gine za take ljude. Da, upravo bude, ona ima tu situaciju. Oni su vedrog duha. Evo, oni su u stvari jedan moto i gospođa predsjednica Katica Andraši izrodile kroz ovih pet ili šest godina, evo ono hodanje do zdravlja, koje ste vi nas pratili danonoćno. Oni su bili glavni motor. Da, i išli smo. I to je pobudilo jedan cijeli pokret. Tako je, mi smo tamo govorili među ženama, one, kad sam se ja pojavio, one su tražile pomoć. Kada ići na mamografiju? Tako je. Bezbroj nalaza je dolazilo k meni. Gledali smo, uvijek se razgovaralo 10 minuta. Nije slučajno da su oni slali poruke povodom Svjetskog dana borbe protiv raka. Da. Svaki put su hodači došli podržati, jer je to ta ista populacija i subkultura. I mi smo taj balon proširili u sve sfere života. Građane Osijeka. I osvještavali ja ih i kroz to. Tako je, ali su mnogi došli iz drugih regija. Su se i dolaze. Došli su iz drugih općina, gradova, da vide kako ta priča traje, kako se to događa. I oni su praktički s jednim događajem razvili 5-6 aktivnosti. Da, oni su čak sretni da to postoji. Tako je. Da. Zanima me, primjećujete li sada u tih 28 godina promjenu što se tiče svijesti građana? Jesmo li se pomaknuli barem sporim nekim korakom prema naprijed? Jesmo. Mi smo još puno bolji po ovome. Jer ja vidim po terenu da puno se radi sistematskih pregleda. To kompanije počinju uviđati. Možete imati strojeve koji i govore. Vi danas imate umjetnu inteligenciju, ali čovjeka neće niko moći zamijeniti. Najveći kapital jedne zemlje, a to je socijalni kapital, to čini čovjek koji je zdrav, sretan i koji funkcionira u svojoj zajednici. A to je obitelj i u društvu. Da. Ukoliko nema podršku socijalne komponente, živi u gradu koji je mrtav, hodaš kao zombi, nemaš od čega živjeti, onda s takvim ljudima je teško priču zdravlja prodati. I to je umjetnost. Ovo zvuči malo prepotentno, ali lakše je pregledati u ordinaciji 100 pacijenata, izoperirati 6 dojki, nego sa ulice dovesti na mamografiju 7 žena. Zašto se to događa? Zašto žene, toliko se govori o važnosti samopregleda, čujemo na svakom koraku, boje li se žene, ne znaju li napraviti taj pregled? Ovako što je zapravo? Mislim da je strah u pitanju. Strah? Da. Onda je druga komponenta, nemogućnost dolaska do radilišta. Vi danas imate recimo osovinu da vam je iz jedne Batine teže doći u Beli Manastir, lakše doći u Osijek. Dakle, vidi, morate pratiti infrastrukturu. Dobro, i to isto, da. Toga jako puno ima. Puno ljudi i tih žena koje su sad u mirovini, najčešće su one udovice. Drugu komponentu imamo, koja nije zanemariva, toliko puno žena i 50 plus godina vam radi vani kao njegovateljice. Ne u Republici Hrvatskoj. Danas se paradigma obitelji promijenila. Nekada su muževi bili gastarbajteri, a žene su odgajale na ognjištu djecu i onda se sa malo maraka sagradio temelj, pa onda kućica, do prve deke, pa krov. Svi mi znamo kako je to išlo. Tako je. A danas su žene gastarbajteri i muževi koji su isto pogubili poslove, ko danas nekog treba s 55-56 godina, potrošen, treba nekog na kom se može dobro kapitalizirati nešto, tada se život mijenja. Danas su njima supruzi u stvari domaćice, oni otpremaju djecu u školu, a one nam ulječu kao preko žice ptice. I onda ih trebate poloviti da u tom intermecu vam dođu na mamografiju. Da. I to vam se sve razvodnjava i dolazite do bolne istine da kad žena napusti, slavi 70. rođendan i onda to imate kao jedan zločesti razred. Iz jednog naselja, tri ulice u bloku, nazovem ih sve. I sve kažu da su jako dobro, da su odlazile 3 ili 4 puta, a sad se osjećaju fit i ne bi došle. Uzimaju drugome mjesto, mi ih naručujemo jer su oni naši klijenti. Netko plače i moli, traži vezu. I vidite, tu su vam čepovi. Krivi smo i mi sami kao korisnici sustava jer smo neodgovorni, a s druge strane dajte nam šansu da mi vama učinkovito to pružimo. Jer pogledajte koji komfor naša žena u Hrvatskoj ima. Dobije na kućnu adresu dan, dakle datumski, sa satom i minutom i mjestom gdje će biti snimljena. Samo se treba ukazati. I tu je sva priča gotova. Konvertirano dobije nalaz očitano 2 radiologa na kućnu adresu. Samo još treba još orkestar možda da je oprati ili da je pjeva serenadu. Sad sam zločest, ali daj budite pošteni, surađujmo međusobno i rezultata će još biti puno boljih.
Evo, vrijeme nam lagano ističe. Možemo li dobiti poziv zapravo koji ćemo uputiti našim gledateljima zašto da dođu, znači u subotu, na glavni Osječki trg, zašto da se uključi ovo obilježavanje. Evo, vi ste već započeli tu poruku, pa samo da zaokružimo. Ta poruka ne glasi da narcis nije slučajno izabran. To je buđenje prirode i buđenje savjesti, recimo tako, kod naših sugrađana i života. Ne samo što je on bio toliko se volio pa je uvenio. Ne, nek se te žene vole. Nek vole svoju obitelj, ali tu ljubav nek pokažu kroz odgovornost prema svome zdravlju. Dobit će cvijet, ali ovim putem neće biti više kao ove godine ovog trenutka, jer Mame klubu treba pomoć. Ovo je ogromna energija u našem gradu, ali i u regiji. I nju treba isfinancirati da te žene vide gdje su živi svjedoci, da se uključe u pomoć, da kad imaju svoju tugu, doći će i izliječit će kod njih, kod ovih cura u Mame klub. Mi ćemo cvijeće prodavati, simbolična je od srca svota koju će naši građani nama pokloniti, a sve ide za funkcioniranje Mame kluba. Ja sam samo željela reći da se pojavljuju mnogo mlade žene, recimo 30, 32, 3 godine, koje imaju već ostvarenu obitelj, imaju svoju djecu i u velikom su strahu. One dođu i mi s njima porazgovaramo, mnoge sam već malo onako, recimo da ti dajem slobodu, da sam podigla iz svog iskustva, da su i one se nasmijale i otišle dalje na terapiju, ali se kasnije ne pojave. Znači da negdje oni kriju u sebi to nešto svoje, ipak je to jedna tabu tema, ne bi se eksponirali među ljudima, u javnosti. Oni, mislim da je još uvijek to tabu tema. Je. Hvala vam. Žao mi je. Nažalost, ali nemamo više vremena. Vidimo se u subotu. Nadam se da će se ove stvari promijeniti, barem ako ne za koju godinu, za onda malo više godina, da ćemo napraviti pozitivnu promjenu. Dođite nam u subotu. Hvala vam puno. Svi. A vama, poštovani gledatelji, hvala na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonske televizije. Doviđenja.